papučo, dobar dan. Slavonijo, ko te nije volio, ne znaš što je. Tam papuk se, evo, on stoji na mjestu, mi smo došli kod njega. Tu je. Jako je dobro, hvala. Ajde, djeco, kako sam vas naučio? Ponekad me neko naljuti onako, zato što je ljen, hoće spavat, pa neće radit, pa mu se neko da... Šalim se. Šalim se. Kam papu ga promijeni za me? Kam papu promijeni se. A za oblak mi se mjesec krio. Pa ove godine smo odlučili... A gdje je pečat? Ove godine smo odlučili da će svaki član koji dođe, prvo će stati na vagu kad dolazi i onda kad odlazi morat će opet stati na vagu da vidimo koliko je dobio kila. Kupaj! Kupaj! Evo, ovako se koza muze! Ovo je najljepše mjesto na svijetu koje je Bog stvorio. A za oblak mi se mjesec krio. Na posljednjem susretu ove sezone Tajana Horvat i Tomislav Bišćan pozivaju na ljetni kamp Papuk. Mijenjam svijet, susret za srednjoškolce, 27.5. u 20 sati. Za drugog sum.